Plenković kaže da on smatra da oni koji više zarađuju mogu više platiti, ipak ne moraju dobiti pomoć od države kao sada kad se mjere, slažete? Kad mjere budu gotove, tad ćemo ih objaviti. Danas nam nećete ništa odgovoriti. Ne, to sam već rekao vašoj kolegici jutros. On je govorio o registru kućanstva, registru građana. To je nešto što se razmatra da se izradi. Ne znam što je govorio, nismo o tome govorili. On je danas govorio samo o obveznicama, ali za ovo ne znam što je govorio. Zadovoljite malo interese građana. Pa ne, vi propitkujete, ja vam govorim ovo što je bitno. Mjere će biti kao što je uvijek bilo na vrijeme, bit će sredinom ožujka i bit će primjerene i adekvatne potrebama.